Prnjavrčane će 8. i 9. jula okupiti jedna zanimljiva i vrijedna sportska priča. Prvi turnir mjesnih zajednica u malom fudbalu. Sve ekipe borit će se za nagradu od 50.000 konvertibilnih maraka koja će biti uložena u infrastrukturu mjesne zajednice koja pobjedi. Organizator je Gradski fudbalski savez, a pokrovitelj grad Prnjavor, koji će ovu manifestaciju podržati na dva načina. To je jedan da će se obezbijediti pobjedničkoj mjesnoj zajednici, odnosno igračima koji budu nastupali za pobjedničku mjesnu zajednicu, nagrada od 1000 maraka, a da će ta pobjednička ekipa opredijeliti investiciju u svojoj mjesnoj zajednici u vrijednosti od 50.000 maraka. Ja mislim da je ovo jedinstveno i ovdje u Prnjavoru i Republici Srpskoj. Uvjeren da će veliki broj naših sugrađana i svih mjesnih zajednica biti aktivno, da li kroz igru ili kroz navijanje, da će biti jedna zaista lijepi dan i fudbala i sporta generalno na području našeg grada. Cilj ove manifestacije jeste afirmacija sporta, sportskih aktivnosti uz učešće isključivo domaćih igrača starijih od 15 godina koji će se boriti za svoju mjesnu zajednicu. Ono što je jako bitno da je to prvi put u organizaciji i da očekujemo da bude prijavljen jako velik broj mjesnih zajednica. Turnir se igra 8. i 9. jula na stadionu Siniša Peolić u Prnjavoru. Na golo je 5x2 metara i prilagođen je za tu vrstu fudbala, to jest rekreativni fudbal. Prijave su otvorene do 1. jula putem kancelarije Gradskog fudbalskog saveza u Prnjavoru. Učešće na turniru je besplatno.